2004. godine započeo, evo 2024. godine aneksom ugovora ga nastavljamo i prvi brod bi trebao biti gotov ove godine. Rok je 9 mjeseci, ovaj to je točno ovaj broj pred desno od mene i on će biti gotov za 9 mjeseci. To je brod koji je obuhvaćen ovim aneksom ugovora koji smo potpisali sa brodom sa Zvonimirom Debeljakom i radovi kao što vidite i kao što se sam uvjerio funkcioniraju svojim planom, svojim dinamikom. Radi se na uključivanju robe unutra, na instalacijama, instalacija svih elektroničkih i svih drugih sustava koji su potrebni da bi brod bio naravno spreman za uporabu. I evo, to je u ovom trenutku sve što možemo reći. Bitno je naglasiti da ćemo i ostatak 4 broda koji su ovdje također vidljivi, ali su u određenoj fazi završenosti također nastaviti raditi. Imat ćemo sva 4 broda, to su ukupno svih 5 brodova na raspolaganju za naše oružane snage, za Hrvatsku ratnu mornaricu, to je za obalnu stražu, koja će se činiti Jadran sigurnim za sve nas. Dugo je trajala agonija oko ovoga broda, dugo je trajala agonija oko ovog ugovora i prvi prioritet je moj bio nekoliko stvari, a među njima je svakako su bili rješavanje obalnih okolnih brodova. I evo, od 4,5 ili 5 mjeseci koliko je naša dužnost ministra obrane, uspjeli smo složiti te ugovore, anekse, dogovore, napraviti, sjeli smo za to, razgovarali smo i vrlo jedno kao što se brzo dogovorili. I evo, kao što vidite rezultat tih razgovora i dogovora je upravo. Možemo li nešto to na aneksu doznati koliko će se dodatno platiti novca nekim podacima? Da, naravno, 5,7 miliona eura, ali to nisu dodatni novci, to je aneks. Znači, nema novog ugovora, nema novih novaca, nema dodatnih troškova. Aneksom je predviđeno završetak tog broda. Daljnja realizacija ostalih brodova će se raditi temeljem procjene novih cijena materijala koji su u odnosu na 2014. godinu, 2024. godinu svakako poskupili. Sad ono tu nema nikakvog povećanja cijene i sredstva koja se isporučuju financijski, ne isporučuju se Brodosplitu nego kablovi. Koliko će nas ukupno koštati ovaj brod? Ovaj brod će nas sada koštati sa ovim aneksom 5,7 miliona eura. Ukupna cijena kada se uzme iz ovog 2014. godine što je učinjeno, u ovom trenutku tu informaciju vam ne mogu reći, jer nije definirano jedan pojam, nego su napravljeni ugovori na bazi svih 5 brodova. Znamo li koliko se do sad novca isplatilo Brodosplitu za ovaj projekt ovih 10 godina? Ne. Dakle, rekli ste nam zadnji put neće biti promjene cijena. Da, i nema promjene cijena sada na ovome. Pa ste nam rekli da će se za ovaj brod još tak 6 i nešto milijuna. Možete li vi nama reći koliko će ukupno ovaj prvi brod koštati za razliku od one prve cijene? Znači, kad govorimo pojedinačno o brodu. To ste sigurno dogovorili jer inače besmisleno bi bilo zaključivati posao, jel? Ako ste dogovorili 6, pa da dorajte nam koliko ste već dali za taj brod, pa da znamo kolika mu je cijena konačna prvoga broda, a možete nam reći. Mogu sad. Znači, prvi brod koji je isporučen, on je u korištenju. Svi brodovi, cijeli ugovori su bili u okviru 5 brodova, znači nije pojedinačno, nego 5 brodova je naručeno jedanput. Da bi dovršili drugi brod iz serije za 5,7 miliona eura, aneksom postojećeg ugovora su osigurana sredstva. Jer nismo išli na konačan završetak svih 5 brodova, iz razloga što želimo krenuti s jednim po jednim brodom, prvenstveno da vidimo i ozbiljnost i funkcionalnost tog broda, jer je proteklo 10 godina od potpisivanja prvog ugovora, 5,7 miliona eura od ukupnog iznosa će se izdvojiti da bi se dovršio ovaj brod. S time, ponavljam, nisu dodana nikakva dodatna sredstva, sve u okvirima postojećeg temeljnog ugovora iz 2014. godine. S time da od 2014. godine do danas oprema, čelik i sve ono što se ugrađuje u brod je svakako poskupilo. Kao što je u građevinskom sektoru, kao što svako drugo, inflacija je učinila svoje. Repromaterijal je poskupio. To će biti predmet razgovora za dovršetak ostala tri broda. Za sada ne. Može li se onda reći da prvi brod ide po staroj cijeni? Tako je. Prvi od ova 4 naravno. Tako je. Da govorimo o Mišu. Tako je. Da ova ide po staroj cijeni, originalnoj, bez poskupljenja i dodatnih troškova. Tako je. A preostala onda 3, za njih će se definirati kakva će biti nova cijena. Tako je. Onda možemo ići u izmjene i dopune ugovora. Ovo je samo aneks postojećeg. Gdje smo izdvojili jedan brod da krenemo napokon sa realizacijom
isporuke obalnih oklopnih broda Hrvatskoj ratnoj mornarici. To je bio ključ, to je bio razlog čega smo započeli ovako. Znači, jednostavnije, kvalitetnije, brže, bolje i na kraju krajeva pod boljom i kvalitetnijom kontrolom procesa proizvodnje, plaćanja i svega onoga što. A u čemu je onda bio problem do sada? Ne, brodovi su tehnološki onaki kakvi su bili i projektnom zadatkom dati i zadati. Ne, eventualno možda nekakve sitnice koje se u tijeku izgradnje broda. Zato je prvi prototip kada je napravljen, on je već vani Omiš. Naravno, u tom prototipu, te kada ga poronite u more, kada ga pustite u funkciju, onda se mogu neke stvari koje su sitnice mijenjati ili eventualno usavršavati. To radi se, kako bih rekao, to je usputan posao, to nije nešto što je potrebno posebno preprojektirati ili nešto drugačije raditi. I u tom smislu to vjerojatno oni koji ga proizvode u slučaju Brodosplit zna da li eventualno trebalo nekakve nedostatke ispraviti. To nije ništa komplicirano, ništa posebno puno i to je jednostavno tako. A ovo drugo pitanje možete samo vas pomenuti. Već sam zaboravio, ali evo sljedeće. Ali ovih 5,7, je li to sad preduja? Prethodno? Ne, to je novac s kojima će se dovršiti ovaj brod. Dakle, govora je bilo, prethodnik vaš na vašem mjestu je rekao da je sve plaćeno što je napravljeno. Tako. Što bi značilo i što je uobičajeno da se po fazama gradnje i realizacije plaća. Tako. Pa kako nam onda ne možete reći koliko je za ovaj brod do sad plaćan? To će generalno pijakati. Reći ćemo, samo da završimo ovaj razgovor do kraja. Dobro. Sve što je plaćeno i bilo napravljeno, stalo je. Zbog čega je stalo, to nije pitanje. Pa to su bili problemi. To nije pitanje za mene. Ja sam preuzeo ministarstvo prije 5 mjeseci i pokrenio sam nešto što je 10 godina stalo. To je pitanje za onoga koji je potpisao ugovor 2014. godine zbog čega su problemi bili. Da vas molim da njega pitam. I vaši predstavnici iz vaše stranke su anekse potpisivali, isto tako. Ja sam potpisao aneks, potpisat ću opet i prije vas. I završit ću ovaj okolne brode. Dobro. Za razliku od onih koji nisu više. Jeli ste prvi put sad danas vidjeli ove brodove ili ste ih vidjeli? Ja sam bio već u Brodosplitu. A ste vidjeli brodove? Ne, sad sam prvi put došao i brodove. Pa kako komentirate činjenicu da američka ambasadorica brodove vidjela ophodne brodove za Hrvatsku ratnu mornaricu, a ministar obrane nije? Zato što je američka ambasadorica kvalitetan ambasador, ja joj čestitam na tome, ali će ministarstvo obrane potpisati i osigurati sredstva i završiti ove brodove na američkom ambasadoru. Samo ćete nam reći šta je sa sudskim sporovima, hoćete li prekidati sudske sporove? Samo da odgovorimo na ovo pitanje.